Molim pozornost. Danas nastavimo dalje s osnovama kamerama, to je osnovne kamere 2. Prošli put ste radili više same postavke na kameri, dok ćete danas više baviti opremom i svu opremu koju imamo, objektive i tako dalje. Ovdje je popis svega što ćemo danas proći. No, za početak idemo malo ponoviti gradivo od prošlog puta, tako da vidimo jeste li se utvrdili. Znači sada cijela kamera upravlja svjetlom u 3 različite točke, to smo pričali prošli put. I prva točka se nalazi tu na objektivu. Se sjećate, šta na objektivu upravlja svjetlinom? Da, tako je, aparatura, to jest mi koristimo izraz blenda. Najčešće ćemo reći blenda, neki kažu aperture, svejedno je, ali uglavnom prvo imamo blendu, ok. I sada blenda ovisi o tome koliko je raširena, koliko je zatvorena, pušta svjetlost i onda idemo dalje, svjetlo prolazi kroz blendu i ulazi u tijelo. Također, ponekad ljudi ovo zovu tijelo, zato što na engleskom se ovo zove body, a ovo se zove lens. Tako da možete reći da je ovo tijelo, ali nemojte reći da je ovo leća, nego objektiv. Kao nije ista stvar, tako da, okay. I zatim imamo ovdje tu, šta je ovo tu na kraju, ona pločica koja upija informacije. Znate kako se to zove? Tako je, da, senzor. Ok, imamo blendu i sad imamo senzora. Prije senzora imamo one male koje se miču, koje dopuštaju svjetlosti da opada na senzore. Se sjećate šta je to? Sljedeće imamo shutter. I shutter, to je ono što se pomiče, koliko brzo toliko utječe na svjetlost. I zadnje na senzoru imamo onaj gain sklop koji utječe koliko je svjetlo, a to je ISO. Ok. I zapravo što smo prošli put pričali je kako mi utječemo na ove tu 3 stvari, a to su blenda, shutter i ISO, da dobijemo što bolju sliku. Sad što se sjećate o blendi? Znači, kad gledamo blendu, ona se označava u f-stopima, ko prvo. I što je manji ovaj f-stop, što je manja ova brojka, to je otvoreniji, ok? I to znači da je ovdje više svjetla ima. I sada, osim svjetline, kako još utječe na samu fotku? Evo jedan primjer, znači ono prošlog puta sa sokolom, se sjećate. Vidite kako je ovdje sve blurano i samo je ono u fokusu, dok je ovdje onak sve u fokusu. Pa mi onda možete reći otprilike, samo onak bubnite bez veze, koja bi mogla biti ova blenda, a koja bi mogla biti ova blenda. Ova prva fotka je čak f1.4, znači što najotvorenije moguće, dok je ovo tu f5.6. Ok, znači ako želite da vam je sve u fokusu, koristite negdje blendu oko f5.6, ako želite da vam je jako malo toga u fokusu f1.4 i također što više otvarate blendu, to vam je sve svjetlije. To su sve prošli popričali, da. Zatim imamo shutter. Shutter, on se nalazi ispred senzora, on ide pljop i dopušta svjetlosti u određenoj sekundi. Što je veći shutter, to je što je brži shutter, to manje svjetlosti upada, to je kinda logički. Znači možete vidjeti kako ovdje treba, znači ovo tu iza je senzor i što je sporiji, to naravno više svjetlosti upada, dok što je brži, to daje manje, kužite, daje manje vremena da se osvijetli. I zapravo, znači kad smo pričali kod blende, pričali smo koliko je otvorena, zatvorena, što je otvorenija više svjetlosti i onda je manje za fokus. Kod shuttera pričamo koliko je brzo sporo. I što je brže, to je manje svjetlosti, što je sporije, više svjetlosti. Jeste sjeća otprilike onog pravila na što trebamo namjestiti shutter? Znači da, općenito idemo na 50. Zapravo, prvo kad sam htio pitati je, možemo neko otprilike reći koji je shutter bio za koju... Da, desno je jako brz shutter, ajmo reći da je ovo onak ljudsko oko, a onda ove sporije, znači, ok, ukućite poantu, iskreno ne znam nijedan koji su. 1/25, 1/50 i 1/500. Znači, kužite kako tječe shutter i ciljate uvijek stavite, znači zlatno pravilo, ono što ste sad pomenuli, to je frames po sekundi, mi samo 25, dakle stavite na 50 i onda imamo iznimke, to je sa svjetlima, to onda stavite na 60-40 ili tak nešto. I za kraj imamo ISO, to smo isto spomenuli, to je samo na gain. I uglavnom, stvar kod ISO, držite ga što manje. Znači, rekli smo, nuspojava kod shuttera je motion blur, nuspojava kod blenda je ono sa koliko toga u fokusu i nuspojava sa ISO-om je šum. Što je veći ISO svjetlije, da, ali također više šumoviti, tako da morate paziti na to. Napomenuli smo još neke stvari koje vam pomažu koliko može biti svjetla slika. Spomenuli smo zebre koje tu pokazuju je li nešto jako svjetlo. Spomenuli smo ovaj gore histogram koji mi isto pomaže da vidite koliko je toga svjetlo i spomenuli smo ovaj tu koji isto govori srednjovrijedno svjetline i to se može koristiti da dobro eksponirate fotku. Zatim smo isto spomenuli fokus, ima to i peaking, crvene točkice da znate da je sve u fokusu. Spomenuli smo white balance, znači njega namjestite da vam je sve bijelo, da ne bude precrveno ili preplavo. I na kraju spomenuli smo ove postavke i njih namještavate, kako vam drugi kažu. Ciljate, ako snimate nešto profesionalno, najbolje postavke, znači 10-bitne boje i tako dalje, 4K, ako je nešto više shit postava, znači što manje da zauzima što manje prostora. Uglavnom, to je to za ponavljanje
Janko, možeš preuzeti. Ne, promijenio si mi font. What? Ne, nisam. Da, jesi. Ali doslovno nisam. Bio je Comic Sans. A ne, ali doslovno nisam. Bio je Comic Sans. Koji kurac? Okay. Bok, ja sam Janko. Bok, Janko. Bok. Ja ću vam pričat malo o stvarima koje nisu toliko vezane uz samo tijelo kamere, već koje su vezane uz objektive, baterije, dame bateriju, SD kartice, čišćenje objektiva itd. Za početak, objektivi. Moja najveća ljubav kada dođe do opreme. To je doslovce najvažniji dio bilo kojeg snimanja. Znači, ako odaberete krivi objektiv, garantiram vam da će vam snimanje i snimke koje proizađu iz njega biti loše. Dapače, ako ćete ikad kupovati svoju kameru i ako ćete ikad onda kupovati objektive za tu kameru i kroz godine upgradeati svoju opremu, fotografi i profesionalci i entuzijasti će vam reći pusti kameru, kamera može biti 10 godina stara, ono što trebaš upgradeati su objektivi. Dobri objektivi čine najveću razliku na svijetu. Svaki objektiv ima puno karakteristika, ali dve osnovne koje morate zapamtiti sa ove radionice su specifično žarišna duljina, to jest fokalna duljina. Ona utječe na veličinu subjekta kojeg snimate i općenito na pozadinu i na cjelokupnu sliku, ali najlakše ćete ju zapamtiti kao zoom, ajmo reći. Nije to skroz točno, ali i mjeri se u milimetrima. I također otvor blende, to jest aperture, koji ste već spomenuli na prošlom predavanju, a ovdje ga spominjemo ne nužno kao setting koji se mijenja unutar kamere, već kao svojstvo različitih objektiva koje definirate objektive i za šta se mogu koristiti. Prije nego što pređemo na te razne vrste objektiva, ajmo objasniti što je zapravo žarišna duljina, jer kada razumijete što je žarišna duljina, bit će vam jasno zašto razvrstavamo objektive u različite skupine kao što je to Jadran već napravio. Ako se sjećate fizike iz srednje škole, kada ste morali crtati one linije i crtati kako se odbijaju od ogledala i razne stvari sa lećama, to je doslovce to. Znači, čista optička fizika. Što je žarišna duljina veća, to će slika biti krupnija, subjekt će biti približeniji i također pozadina će biti kompaktnija. Opet vidjet ćete primjere mrvicu kasnije. Znači, imamo svjetlost koja ulazi u objektiv, imamo niz leća, jer stvarno današnji objektivi imaju po 5, 6, 7 leća koje definiraju način na koji će se svjetlo lomiti unutar njih. Ovo tu, gdje se svjetlosne zrake križaju i gdje se slika zapravo okreće naopačke. Ako ste ikada pogledali kroz otvoreni objektiv, vidjet ćete da vam je slika naopačke. A to je zato jer se tu u žarišnoj točki križa. E sad, od te žarišne točke do senzora postoji udaljenost. Ta udaljenost zove se žarišna duljina, to jest fokalna duljina. To je onih, kao što tu piše, 28 mm ili može biti 25, 16, 35 do 100 itd. Ok, sada nam je jasno što je to, ali nam nije možda jasno kako to utječe i zašto to utječe na sliku na način na koji utječe. Kao, razumijemo mi da kada okrenemo objektiv, izumiramo, bit će veća slika, ali zašto? Dobar primjer je ovaj tu crtež. Kao što vidite, imate nekakvog subjekta, u ovom slučaju planinu, i svjetlosne zrake se odbijaju od planine i idu u naš, ajmo reći da je ovo objektiv. Unutar nje križaju se ta svjetla i izlaze van. Znači, ako točka gdje presjećemo te zrake svjetlosti je bliža samom objektivu, te zrake svjetlosti se nemaju dovoljno vremena raspršiti, raširiti i povećati. To je kao kada imate povećalo i približavate ga i udaljavate od stvari. To je doslovce to što se događa. Zrake svjetlosti, ovisno o tome koliko ga približite sebi, se imaju ili nemaju vremena raširiti dalje. Ako je senzor tu, slika će biti relativno mala, a ako je senzor dalje, slika na njemu će biti veća. Primjer toga, našao sam neki dobar mali gif koji lijepo ilustrira na koji način fokalna duljina povećava i smanjuje sliku. Jadran je bio jako dobar, pa je fotkao 3 primjera slike sa fokalnom duljinom. Imamo Borisa, imamo gljivu ovdje i imamo ono čudovište iz Brudske 2025. I kao što možete vidjeti na 17 mm ekstremno je široka soba. Vidimo dosta zajedničkog prostora, vidimo cijelog Borisa
i ove stvari u pozadini se čine ekstremno male. Ako povećamo na 35 mm, tu već vidimo ogromnu razliku. Jako smo ograničili što točno vidimo od sobe. Boris je i dalje većinom tu, nije cijeli, ali dobrim dijelom. Ali zato su se stvari u pozadini jako približile. Vidimo da je gljiva puno veća, da je čudovište puno veće i prividna udaljenost između subjekta koji je napred i pozadine je puno manja kada koristimo veći zoom. Mislim da se jako dobro vidi između ove dvije slike koliko bliže se čini. Ovdje tu se čini kao da soba ima 5 metara, ovdje se čini kao da ima 2. A za 75 metara još više. Znači, to je razlika između različitih fokalnih duljina i kako one utječu na pozadinu iza vašeg subjekta i također na koliko široku cjelokupnu sliku možete uhvatiti. Ja doslovce vam do sutra mogu pričati o kojim se vrstama objektiva postoje, tako da sam odlučio se jako ograničiti ovdje i proći samo osnove. Znači, imamo puno vrsta, za početak ih dijelimo po građi. Tu imamo dvije kategorije. Imamo prime lens, to su objektivi koji imaju fiksnu žarišnu duljinu. Znači, ovaj objektiv je uvijek 16 mm, ima dugačku žarišnu duljinu, ne može zoomirati. I to je uvijek jako zabavno kada netko ko ne snima često dobi prime lens i onda krene vrtiti i pitati zašto se ne zoomira, jer ne može. I sad to se možda čini malo beskorisno, u smislu pa kako ćeš snimati tak ne možeš zoomirati, ali zapravo zbog njihove jednostavnosti oni mogu primiti puno više svjetla, tako da su generalno prime lensovi ti koji imaju veći aperture, to će kasnije biti još spomenuto. Uglavnom, glavna stvar, prime lensovi ne može se s njime zoomirati. Druga vrsta su zoom objektivi koji se produlje kada ih okreneš, to jest imaju varijabilnu žarišnu duljinu. Postoje različite vrste objektiva sa različitim rasponima fokalnih duljina koje može imati. Ove specifično je 12 do 60. Znači može biti ekstremno širok i onda kad zoomiraš može biti dosta krupan. Možda još tu važno za spomenuti je da među zoom objektivima postoje još dve podvrste. To je oni koji kada se s njima zoomira im se mijenja veličina i postoje oni koji imaju interni zoom, što znači da ja ako zoomiram s ovim, vi nećete ništa vidjeti. Jer on unutra sve elemente mijenja. Bitno je za kada snimate sa Roninom da vam se ne miče središte mase. I također manje prašine skupljaju. Znači to su podijeljeni po građi. Imamo podijeljene po žarišnoj duljini. Tu sam odabrao 4 kategorije koje se možda najčešće spominju. Postoji ih još masa. Imamo wide angle. To je bilo šta ispod 35 mm. Znači, to su relativno široke snimke. Imamo normal lens, to je između 35 i po nekim izvorima je 70, po nekim izvorima je 85. To su obično objektivi koji su dobri za portrete, za možda uhvatiti malo detaljnije stvari, ali nisu baš ono veliki zoomovi za slikat pticu koja je na HEP zgradi 3 bloka dalje. Za to ćemo koristiti telefoto lenzeve koji su preko 85 mm, ima ih i zoom i fiksnih i ti fiksnih idu i do 1000 mm, što je doslovce ovakav objektiv. I za kraj, macro lens je specifična podvrsta lenzova koji su specifični po tome što su jako dobri za slikat sitne stvari. Ako želite slikat pčelu koja je na cvijetu, koristit ćete makro objektiv, zato jer će on uhvatiti puno više detalja i puno će ljepše uhvatiti tu pčelu i precrtati je na senzor. Otvor blende, to ste već obradili sa Rokom. Mislim da je bitno da znate prepoznat objektive na temelju njihovih otvora blenda. Na svakom objektivu piše otvor blende, ponekad tu naprijed kod leće, ponekad na njemu otraga. Nije bitno, svaki ima tu informaciju i bitno je da kada vi uzimate objektive za snimat, znate prepoznat koji će vam trebati i koje brojeve trebate tražiti. Prime objektivi, znači objektivi koji nemaju nikakav zoom, oni imaju jedan aperture zapisan na njima i to je najniži, to jest najširi. Ako pogledamo na njemu vidjet ćemo da tu piše 1,4. To je dakle najniža blenda do koje on može doći. Evo, ovo je moj prime sa Sonija i vidite da mu tu fino piše 1,4 isto kao ovom jer su iz iste serije objektiva. Znači piše njegova fokalna duljina i onda piše 1 naprema i onda ovaj tu broj je onaj što gledate. 1,4. 1,4 je, osim ako niste baš profesionalac, najveći otvor blende koji ćete vi ikad vidjeti. U našoj sekciji i ako ćete sami snimati, generalno 1,4 je taj magični broj s kojim možete stvarno dobiti jako veliki otvor blende i jako plitku sliku i lijepu mutnu pozadinu, sve ono što je Roko spominjao prije. Zoom objektivi mogu imati 2 broja, mogu imati 1 broj. U čemu je razlika?
Ovaj zoom objektiv je nešto jeftiniji, nešto jednostavniji. On, zato je jeftin jer nije toliko složen, ne može imati konstantni otvor blende. Zašto? On kad zoomira, njemu se ta fokalna duljina mijenja i samim time mu se smanjuje koliko on svjetla može primiti, jer je dulji. Ono što je bitno da zapamtite je da većina naših zoom objektiva ima dva broja na sebi. Ima broj prvi koji označuje koliki je otvor blende kada je potpuno odzoomiran. Znači, ako je ovo 12 do 60, kada je na 12 mm, kada je jako, jako kratak, to jest jako široku sliku hvata. Drugi broj, na njemu specifično će to biti 3,5 otvor blende. Drugi broj, na njemu je 5,6, je koliko je najveći otvor blende koji može postići kada je najviše zoomirano. Znači, opet, on vam kaže najnižu, to jest najšire, ali kaže u dve krajnosti, jel? Kada je skroz odzoomirano i kada je skroz zoomirano. Iznimka tome su bolji objektivi, pod bolji mislim skuplji i složeniji, kao na primjer naš ovaj tu interni. On ima konstantni aperture, a to je 2,8. Usprkos tome da je zoom objektiv, on kroz cijeli svoj range, bilo da je skroz zoomiran ili skroz odzoomiran, može ostati na 2,8. To su obično puno skuplji objektivi, to su jako dobri objektivi i oni su ekstremno korisni kada želite imati i mogućnost snimanja u niskom svjetlu sa tom velikom 2,8 blendom gdje puno svjetla propušta unutra, ali također želite moći imati zoom. Znači, ovaj tu objektiv je to što, 12 do 60, ide od 3,5 do 5,6, a ovaj tu objektiv samo je na 2,8 definiran, to jest koliko god da ga okrećete, neće se mijenjati. Sad, ovo su naši objektivi. Ovo su svi objektivi koje mi imamo u videosekciji. Danas smo imali mali Mandela efekt gdje smo i Jadrani, Bruno i ja mislili da imamo 6 objektiva, ispostavilo se da imamo 5. Idemo sa lijeva na desno. Znači, ovo tu je 14-140. Taj objektiv nam je jako koristan ako želimo imati jako, jako široki spektar fokalnih duljina, to jest ako želimo moći užasno jako zoomirati. Vidjeli ste ga u akciji, vjerojatno u nedjelju ako ste bili na Drmiću, ako ste slučajno snimali, ja sam solidno siguran da je ovo bilo na kameri. Razlog tome je da on, tipa na Drmiću, morate moći jako zoomirati da uhvatite detalje i morate moći ići jako široko da uhvatite igrače kad protrče kroz kameru. Njegov nedostatak, naravno, je to da isto kao i ovaj drugi ide od 3,5 do 5,6. To nisu jako dobre blende. To ne pušta toliko svjetla unutra i te objektive ćete koristiti samo po danu ako želite da vam snimke izgledaju dobro. Može se koristiti, može se to nadoknaditi sa shutter speedom, ISO, šta god, sve što vam je Roko već pričao, ali generalno kada razmišljate o tome za šta ćete koristiti ovaj tu objektiv 14 do 140, nećete ga koristiti po noći. Isto vrijedi za ovaj tu. Jedina razlika je da ovaj je malo širi, jer je 12 do 60, znači početni broj 12 je kraća fokalna duljina, šira slika i ide do 60, što je dosta krupno, ali nije ni približno krupno kao ovaj tu koji ide do 140. Imaju isti otvor blende, 3,5, 5,6, opet nije idealno za snimat po noći. Ovo tu je najnoviji objektiv videosekcije. Ovo je vrhunski objektiv. Ovo je naša beba, zato jer ima ono što sam rekao, fiksni aperture 2,8. Najbolji od svih zoom objektiva svakako za snimat po noći i u tami. Samo šta njegov nedostatak je da kreće od 35. Na našim kamerama to je dosta krupno. 35 je ko za portret slikat. Ne budete s njim ušli u močvaru i snimali publiku. Jer ćete samo uhvatiti nečiju facu, a ne više ljudi. On je jako koristan za snimat detalje. Super objektiv, samo treba ga se znati iskoristiti. Iduće, moj omiljeni objektiv je Sigma 16. To je zato jer sam ja Sigma male. Sorry. On je super, mislim on je prime, ne možete zoomirati, ali on je super za hvatat bilo kakve šire kadrove, ako želite snimati publiku. I on je super jer ima, što već sam spomenuo, 1,4 blendu. Ako želite snimati po mraku,
ovo, tata mata. Znači, vrhunski objektiv, jako je oštar, 16 mm. I onda malo krupniji od njega i dalje relativno širok, ali ne toliko, kao s njim ćete možda intervjuirati ljude, ali nećete snimati kroz masu ljudi, publiku. To je 25-ica. 25-ica je najmanji, najlakši objektiv koji imamo i iz nekog razloga je također daleko najljepši. S njime su snimljeni Gurt i Uboj Terez, oba dva ta filma jako lijepo snimljena. Super stvar kod njega je također da ima dosta veliki otvor blende jer ima 1,7. Znači, opet, puno svjetlosti će pustiti unutra. Znači, razmislite kada idete snimati, razmislite šta ćete snimati. Ako idete u močvaru, zato jer je Kset Cafe opet, ili jer je Indistan, ili koji god eventeve, faf kad će biti, ako ćete snimati, ne budete uzeli, gotovo sigurno ne budete uzeli 35 do 100, osim ako jako želite snimati neke detaljčiće. I vjerojatno nećete uzeti ova tu dva objektiva, zato jer ako ste unutar močvare je jako tamno, stoga ovi nisu toliko korisni. Prioritizirat ćete ova dva, zato jer vam daju više svjetlosti i te snimke će izgledati puno bolje. Prime izgledaju oštrije i puštaju više svjetla, koliko god jesu ograničeni na samo jednu fokalnu duljinu. Zoom daju vam više slobode, možete se više igrati sa kadrovima, možete ih puno lakše namještati, ali, nažalost, lošiji su u tamnim uvjetima i nisu toliko oštri. Mijenjanje objektiva. Škakljiva tema. To treba raditi brzo, ali oprezno. I idealno je da se to radi u paru, da jedna osoba stavlja i skida objektiv, a druga osoba mu daje i uzima objektiv od njega. Cilj mijenjanja objektiva, osim zamijeniti objektiv, je da se napravi tako da prašina ne uđe na senzor. Ako prašina uđe na senzor, onda smo u problemu. Jer je to puno teže očistiti nego objektiv. Objektiv se oslobađa pritiskom gumba i rotacijom u lijevo. Pokazat ću vam i bit će sad slika gumba. Pri stavljanju gledajte gdje je točkica. Svaki objektiv ima točkicu. Na Lumix objektivima je to ova crvena točkica. Na Sigmi je to bijela točkica. Ta točkica vam označava kako poravnati objektiv na fotoaparat. Tu na svakoj od naših kamera, s lijeve strane, imate gumb. Taj gumb služi tome da otpusti trenutačni objektiv. To ne znači da će taj objektiv ispast čim vi stisnete gumb, ali svejedno držite ruku na njemu, jer kada stisnete taj gumb, ćete ga moći okrenuti u lijevo i zatim izvući. A još jedan savjet je da kameru, kada mijenjate objektiv, okrenete prema dolje. Pogotovo ako sami mijenjate pa vam dulje treba, zato jer ako okrenete prema gore, prašina će pasti u njega, dok okrenete prema dolje, vjerojatno neće uletiti u njega prašina. Znači, uzmete objektiv, možete s njega skinuti ovaj stražnji cap, isto odvrtanjem. Možete i ovaj osloboditi. Skinete sa objektiva cap, skinete sa kamere cap i zatim namjestite opet prema dolje, tako da su crvena točkica i crvena točkica ova tu namještene i onda samo to je to. Ne ide više nikam. Jedini način za osloboditi je stisnuti gumb i okrenuti u lijevo. Znači on će pripremiti, okrenut će ga na opačke. Skinut će to. Ja ću okrenuti ovaj. Ups. Tako. Daću njemu ovaj objektiv, on će meni pružiti ovaj. Namještava točke. Namjesti točke i okrenuo. Zatvaramo. Radite to u paru, bit ćete brži, pogotovo zato jer puno je lakše staviti jedan objektiv na kameru nego što je zamijeniti dva objektiva na kameri. Kontroverzna tema u video sekciji. Objektivi su jako osjetljivi na ogrebotine, jako su osjetljivi na prašinu, dapače zoom objektivi poput ovih koji su tako reći otvoreni, jel, ovo uđe unutra, jako brzo nakupe prašinu unutar sebe i ako se jako dugo koriste i stoje u prašnjivim uvjetima kao kod nas, onda se ponekad moraju nositi na čišćenje. Nemojte da vam prsti diraju leće, to ne bu dobro završilo. Ili bute ogrebali ili bute zasrali, u oba slučaja ne bu dobro. Objektivi se čiste na jedan vrlo specifičan način. Zato jer je to jako osjetljivo staklo, jer su to optički elementi koji moraju biti vrlo precizni i vrlo precizno napravljeni. Ne može se koristiti bilo šta za čistiti ih. Ima stvari koje se mogu koristiti i ne možete koristiti maramice iz torbe.
to je please don't. Tu imamo kit za čišćenje. Ovo je puhalica. Ona se koristi na sljedeći način. Skineš kep i pušeš dok ne skineš svu prašinu koju misliš da možeš skinuti. To neironično čini ogromnu razliku. Ja sa svojim kamerama 90% vremena ako čistim kameru koristim samo ovo. Dapače, ta ista stvar se može koristiti i na kepovima i može se koristiti na senzoru. Ako vam upadne prašina na senzor, to je ok. Okrenete ga prema dolje. Pušete par puta. I to je to. Pa ako ćete vi kad imate kameru, nabavite si jednu od ovih stvari, što bi Britanci rekli, they're the bollocks, kao super su. Microfiber krpice. Najbolji primjer toga su krpice za čišćenje naočala. Napravljene su da vam ne ogrebu leće. To su one ultra mekane, malo čudne krpice koje dobite u kutiji sa naočalama i mogu se kupiti zasebne. To koristite kada malo zaserete objektiv. Malo je masan. Jebi ga, dotakli ste sa prstom. Šta sad? Uzet ćete krpicu, stavite 2 prsta u sredinu i iz sredine objektiva nježno radite koncentrične krugove prema van. To nisu onda koncentrični krugovi ako su prema van. Kist. Ja ih ne volim koristiti jer ja i dalje imam strah da će malo ogrebati možda staklo ili da će jedna od ovih dlačica se zapesti u objektiv ili šta god, ali način koji se koriste je doslovce samo možete proći malo po objektivu i skinuti bilo kakvu prašinu koja se našla na njemu. Nakon toga možete malo strest, povući nazad. Kist smo prošli ili najgori slučaj. To se u video sekciji radi. To valjda neće naštititi objektivima. Ja se tome protivim, ali ako nemate ništa bolje u tom trenu i morate očistiti objektiv, to je apsolutno validna stvar za napraviti. A to je s rizlama. Doslovce uzmete rizlu. Neću sad to raditi jer mislim da nije pametno, ali uzmete rizlu, izvučete jednu od njih i isto kao s krpicom po objektivu. Jako nježno, jako oprezno. Da. Crop faktor! Ok. Za početak. Postoje različite veličine senzora digitalnih kamera. Postoji takozvani full frame. Zašto je on full frame? Zato jer je veličina njegovog senzora ista kao veličina jedne slike na 35 mm filmu. To je fotoaparat koji generalno koriste profesionalni fotografi, sportski fotografi, fotosekcija ima full frame-ove, ja mislim. To je jako veliki senzor, on prima jako puno svjetla. Iduće po redu je APS-C. Di ćete vidjeti te kamere, mi ih nemamo u video sekciji. Kažem, to je malo manji senzor i upija malo manje svjetla i možete ga vidjeti tu. Sad ono što mi koristimo u video sekciji je Micro Four Thirds ili skraćeno samo Four Thirds. Taj senzor je još nešto manji od APS-C senzora. Njega ćete vidjeti u sve 3 naše glavne kamere i evo možete ga vidjeti tu. Vidite da je nešto manji od ovog u ovom drugom. On prima još nešto manje svjetla zato jer je manji. Ali crop faktor je nešto što nastaje kao posljedica tih različitih veličina senzora. Do sad smo pričali o žarišnim duljinama. I kad sam ja rekao 35 mm ili 70 mm ili koji god broj milimetara, ti milimetri imaju asterisk iza sebe, a to je da se priča o full frame equivalent. Slika koju vaš objektiv prebacuje na senzor je ovaj tu krug. I onda senzor uzima samo dio te slike koja pada direktno na njega, jel? Recimo da imamo isti objektiv i da ga stavimo na 2 kamere sa različitim senzorima. Šta će se dogoditi? Vanjski, veći senzor, na primjer APS-C, recimo da je to APS-C senzor, će uhvatiti veće područje te slike
u usporedbi sa ovim manjim senzorom koji je recimo Micro Four Thirds. Ovo što to nazivamo, to jest kako to nazivamo, se zove crop faktor. Zašto? Jer kropa sliku za neki faktor u odnosu na veći senzor. Efektivno što to znači je da će 16 mm na našoj kameri zapravo biti nešto bliže, recimo 32 mm na kameri koja ima full frame senzor. Jer će izrezati dio slike i to će učiniti efekt kao da zapravo imamo zoomirani objektiv, to jest veću fokalnu duljinu. To je crop faktor. Crop faktor za full frame ne postoji jer, kažem, on je početna točka. Crop faktor za APS-C je 1,6, a crop faktor za Micro Four Thirds koji mi koristimo je 2. To znači da ova tu 25-ica će nam dati istu sliku kao objektiv od 50 mm na full frame tijelo. Ovo su dve slike slikane sa istim objektivom. Tu možete vidjeti, ovo je Jadranova kamera, ovo je naša kamera. Imaju isti objektiv. Naravno, taj objektiv je napravljen za drugačije mountove. Ovo ima Micro Four Thirds mount i je naziv onoga na što zakvačite objektiv, jel? Ovo je Micro Four Thirds mount, ovo tu je E-mount od Sony sistema. Ali objektiv je isti, 16 mm, isti proizvođač, Sigma. Znači, to su doslovce identični su, osim što se prikvače na različite kamere. Koja od ove dvije slike je slikana na našoj kameri, a koja od ove dvije slike je slikana na Jadranovoj kameri? Lijeva je Jadranova. Točno. Kako se to zaključilo? Ali recimo da je ovo 20 i nešto milimetara na full frame-u i ovako izgleda 16 mm na APS-C-u, a ovako izgleda 16 mm na našoj kameri i vidite da je krupnije jer je kropano. Ako je naš crop faktor 2 puta, 2x, da imamo full frame kameru i želimo postići istu sliku kao ovu tu, koliki bi nam objektiv trebao? Znači, ovo je na 16 mm Sigmi, 16 mm snimano. To će biti 16 mm puta 2. Znači na full frame-u, na nekom od fota, ako uzmemo njihov Sony, koji je full frame, bi trebali staviti objektiv od 32 mm da postignemo isti kadar. Ajmo pričati o stativima. Ovo će biti kratko. Stativi su jako bitni za snimanje. Oni su vaš najbolji prijatelj kada trebate nešto dugo snimati, kada želite da vam kamera se ne miče, kada ne želite držati kameru. Stativi su super. Imamo ih nekoliko, imamo neke starije koji su već malo strgani, imamo neke malo novije, a ta dva novija su Manfrotto stativi. 99% vremena vi ćete nositi ta dva na snimanja ili jedan od ta dva. Kako se slažu? Imate ove dve štange i ovu štangu. Znači, od 3 dijela se sastoje noge, to jest 2 puta se mogu još izdužiti. Ovisno koliko hoćete visoko, ćete otkopčati te kopče. Kada otkopčate kopče, doslovce možete ga primiti i povući do visine koja je vama potrebna. Kada dođete do te visine, recimo da je ovo toliko koliko vam treba, ćete ga pridržavati i zakopčat ćete mu noge. I on sad stoji. Svaki stativ ima ovu pločicu. Ta pločica služi da povežete kameru i stativ. Kako se to radi? Na svakoj pločici naznačeno je koji dio ide prema objektivu. Što znači da uzmete kameru, stavite pločicu i ovaj šaraf, takozvani quarter inch, stavite u rupu i zarotirate s prstima dokle ide. Nakon toga će vam vaš dobar prijatelj dati novčić i zategnut ćete ga još malo, nemojte pretjerati, ali da drži, da se ne miče, da ne ide lijevo desno. Kada ste ga zategnuli, stavili ste pločicu, pločica je usmjerena u istom smjeru kao objektiv, to je jako bitno. Stavit ćete ga nazad na stativ. Stativ ima tu gumb koji stisnete kako bi mogli uputiti lens na njega. Stavit ćete ovak i gurnut ćete ga naprijed. Kada ste ga stavili,
Oba dva stativa imaju tu sa strane jednu ručkicu koju možete okrenuti da bi ga zategnuli. Ovu ručku si namjestite, zategnite, s njom ćete upravljati stativom. Ne znam kako da vam pokažem. Imate ručku tu ispod i ona određuje nagib. Što znači da možete izravnati da je potpuno horizontalno. Onda možete koristiti ovu okretljivu ručku s lijeve strane da namjestite da bude horizontalno ovdje i zatim ju unazad zategnete. Zgore dolje imate ovu tu kružnu ručku, jel? Unazad je zapečatiti, to sam već rekao. Imate ovu tu ručkicu koja ako pomaknete u desno će vam zaključati da vam ne može ići previše lijevo-desno. Mislim, možete ga protresti, ali ne morate ga baš okretati. Ako je okrenete u lijevo, miče se. Nemojte zaboraviti vratiti pločicu. Događalo se prije da su te pločice ostajale negdje, da su se zagubile privremeno. Bilo je žrtava. Nije bilo, ali nemojte zaboraviti pločicu staviti nazad na stativ kada ga spremate. Baterije. Ovo ćemo kratko. Sve tri naše kamere koriste iste baterije. Većina njih su neke od drugog proizvođača, ali su sve po istim specifikacijama, daju isti napon. Otprilike isto miliamper sati imaju, znači jednako dugo traju. Sve idu u isti punjač, znači možete ih mijenjati kroz sve tri kamere i oba punjača koji su trenutno u sekciji. Kad vidite da je baterija puna, a puni se sa vanjske strane ormara, izvadite ju, ovo znači da je puna, da sve tri točkice svijetle ili da ne svijetle uopće, i stavite ju u pune i uzmete iz kutije za praznu i stavite da se puni. Diamond baterija je jako korisna za duga snimanja, tipa streamove, za statičnu kameru na koncertima koja stoji cijeli koncert negdje od traga kod tonca i također za tipa predavanje. Mislim, sad koristimo Matildu, ali ja mislim da ste prošli put koristili Diamond bateriju. Diamond baterija je doslovce baterija koja nije prava, već je uštekana na adapter, a taj adapter je uštekan u struju. I to znači da je doslovce uštekana u struju. Kada snimate sa Diamond baterijom, pazite na žicu. Ako se sjećate Jobfera i ako ste snimali stream na Jobferu, sjećate se da sam ja te žice od Diamond baterije lijepio oko tripoda i lijepio međusobno da se ne bi iskopčali. Jer ako vi snimate i to vam se iskopča, to je to. Te snimke više ne postoje. Mislim, možda će se dio sevat, ali imali smo gurt incident gdje nam se iskopčala Diamond baterija i izgubili smo dobar dio snimki. Ovo je kutija u kojoj dolazi. I onda unutar te kutije imate žicu. Žica se uštekava u ovaj adapter koji ide u zid. I ta žica se također s ovim tu krajem uštekava u samu Diamond bateriju koja ima još jednu žicu. Znači, od 3 dijela se sastoji. SD kartice. Na njima se snimaju snimke unutar kamere. Ima različitih veličina. 16, 32, 64, 128, 256. Mi generalno snimamo se na 128-icama jer nam je to taman negdje veličine koja nam je potrebna za snimiti šta god da snimamo. Nisu sve SD kartice iste. Probajte uvijek koristiti najbolje, bit će slika koje su najbolje. Ako ne možete te, pogledajte koje su vrste ove ostale. Zašto? One imaju brzine čitanja koje nama nisu pretjerano bitne i brzine pisanja koje su izrazito bitne jer određuju koje vrste snimaka i koje kvalitete snimaka se mogu na njih spremiti prilikom snimanja. Ne možeš ti snimati u 8K 155 frame-ova po sekundi 10 bitne boje na SD karticu koja je spora. Neće se dovoljno brzo stići zapisati informacije na SD karticu da bi se nastavilo snimati. To imate tu ovaj dijagram. Ne očekujem da ga zapamtite, naravno da ne, ali ovo su dve oznake koje ćete vidjeti na našim karticama. Generalno će većina naših kartica biti u ovoj tu kategoriji. Ovakve kartice mi imamo, samo malo veće što se tiče veličine. Tu imate oznake njihove brzine. Kao što možete vidjeti, ovdje je ovaj U1, ovdje je ovaj U3. Znači, točno možete vidjeti koje dve različite vrste imamo. Ako vam piše broj, a piše samo jedan broj, u većini slučajeva taj jedan broj će biti reading speed. Znači, koliko brzo ako vi stavite karticu u komp će on moći čitati te snimke. S druge strane, brzina pisanja se sa ovim tu raznoraznim simbolima označava koje sam već rekao. Ovo tu je kapacitet kartice. Koliko je velika? Što je kartica veća,
to ćete dulje moći snimati na njoj bez da je morate mijenjati, prebacivati snimke s nje i tako dalje. Mi imamo puno kartica, nalaze se većinom u ovom zgodnom malom novčaniku koji je Marijan kupio pred kraj svog mandata. I vi kada idete na snimanje možete komotno uzeti cijeli ovaj novčanik i onda na snimanju odabrati s kojim karticama ćete snimati. Moja najtoplija preporuka je, ako baš nemate nekog suprotnog razloga, koristite ove tu. Najbrže su koje imamo i gotovo nikad nećete imati problem s njima. Apsolutno uvijek formatirajte. Formatiranje znači da se izbriše sve snimke i svi podaci koji su prije bili na kartici i zatim kamera automatski na to stavi nekakve foldere u koje će ona spremati. Jer svaka kamera je drugačija i ima točno određenu strukturu foldera u koju će spremati snimke. Kada nosite opremu, većinom ćete sve nositi u klasičnom video ruksaku, ovaj tu. On unutar sebe ima čičkom zakeljene, ajmo to nazvati, odjeljnike koje dijele compartment na različite dijelove. Vi njih komotno možete izvaditi ako vam treba više prostora ili premjestiti da imate malo uži prostor. Uglavnom, tu ćete slagati objektive, tu ćete staviti jednu kameru, možete tu staviti drugu i tako dalje. Što se uvijek nosi na snimanje? Uvijek morate imati kamere, objektive i baterije. Bez to troje ne možete snimati, plus naravno SD kartice koje ja nisam napisao. Što ovisi o snimanju? U smislu, ovisno o tome što idete snimati, šta će vam možda ili neće trebati. Da im baterija, ako idete snimati neki izvještaj, neće vam trebati da im baterija. Ali ako idete snimati prezentaciju ili koncert ili neki stream, vjerojatno će vam trebati. Stativi. Hoćete uzeti stative, nećete uzeti, na vama je, ovisno što treba. Opet, za koncert, ako snimate s 3 kamere koncert i imate onu kod tonca od traga kameru, vjerojatno ćete nositi. Ako idete snimati izvještaj, vjerojatno nećete nositi. Imamo filtere o kojima ćete možda čuti kasnije. Oni se stavljaju na objektive da bi se postigli razni efekti, nije bitno. I bubice, one će biti u 4. videoju za zvuk, ali ovo tu su bubice, njih nosite ako želite intervjuirati ljude i tako dalje. Da, hvala vam na slušanju i ajmo sad se probati malo igrati s opravom.